Assalamu alaikum i veliki pozdrav. Evo nas, sada kažemo nešto kao nova akofon oblast. Nije uopšte novo, nije ništa novo, veoma ima nešto malo sitnica. Znači sada ćemo raditi određene integrale, to jest integrale koje imaju granicu. Vidio od ovakve do ovdje. Kad se oni rješavaju, oni se rješavaju isto kao i prijatelj. Znači riješite integral i samo na kraju uvrstite gornja granica minus donja. Znači umjesto x-a prvo uvrstite gornju, pa minus umjesto x-a uvrstite donju. I to je to. Sad samo ćemo i razlik. Šta možete raditi? Možete ovo raditi na dva načina. Prvi način jeste, s obzirom da ćete ovdje uvrštavati smjene. Mi smo tam imali uvrštavamo smjene, uvrštavamo, uvrštavamo i na kraju sve moramo vratiti smjene. E ovdje možete kad uvrštavate smjene, da ne vraćavate smjenu, ali zato morate promijeniti granice. I upravo ja vama to stvarno preporučujem. Jer, kad dobijete, imate neki zadatak od baš puno smjena, pa vi ćete izgubit ćete se kad vratite sve one smjene tamo, vi dođete onda kad trebate uvrstiti gornja granica minus donja, a vama izraz kilometar dug, bela je. Zato vam preporučujem da odmah, čim uvodite smjene, da mijenjate granice. Ali ne morate vi mijenjati granicu. Morate obično jednostavno riješiti integral kako ste vi rješavali, kako smo navikli rješavati sve tamo. Vratite sve one smjene koje ste uvrštili i onda uzmete gornja granica minus donja. Ali ja vam preporučujem, znači, vjerujte, pogotovo oni koji rade dvojne, trojne i tako te integrale i koji budu tako složeni integrali sa granicama, vela će biti tako, ne bude to odmah mijenjali granicu. Red, hajde, znači, mi stavljamo prvo rješavamo ovaj odran integral. Ja neću raditi prvo puno primjera, 1, 2, 3, tako dalje. Nema tu ništa. Naučite kako se mijenjaju granice i ono gornja granica minus donja i to je to. Onda imamo integral x kroz korijen iz 1 plus 2x. Dx. Šta radimo, kako riješiti ovaj odran integral? Sigurno trebamo nekakvu smjenu. Kojom smjenom? Pa s obzirom... S obzirom da ovdje imam korijen, ja sam tam objašnjavao kod ono metoda smjena, uobičajno je najčešće, da mu razmačite, ali najčešće je na vama je to da vidite, da kaj god imate korijen iz nečega, da smjena ide, da je to korijen iz 1, u našem slučaju 1 plus 2x, da je jednako t. Ali također rekao sam, ne možete odmah diferencirati, trebate zamijeniti dx, mislim možete, ali nećete dati fin izraz tamo, nećete sve zamijeniti. Jer će to biti 1 plus 2 korijen iz 1 plus 2x, ništa niste dela tamo, već prvo se kvadrira. To je 1 plus 2x jednako t na kvadrat. I sad diferenciram. Izvod od 1 je 0, od same konstante je 0, izvod od 2x je samo 2. Puta diferencijala dx, pa će odvicu odmah prebaciti do. A izvod od ovog odra je 2t, a ovo ovdje dvica i ova dvica će se pokrati. Ostaje samo t, d, t. Sad ja gledam, prvo i prvo. Da li sam ja zamijenio sve x-e? Ovo odra imam 1 plus 2x, to sam zamijenio. Dx sam zamijenio sa t, d, t. Ali ostalo mi je još ovo odra x. Nisam ga ništa čime zamijenio. Čime će ga zamijeniti veoma jednostavno, pogledajte. Gledate u ove početne dvije smjene, imate li gdje samo x da možete izrasti preko t? Da li imamo ovdje 1 plus 2x jednako t na kvadrat? Da li da možemo izrasti x? X nam je jednako t na kvadrat minus 1 pa kroz... U redu. To je što se tiče smjena. Sad vi možete nastaviti raditi ovaj integral da ne mijenjate granice. Šta bi bilo fino da stavljate ove granice u zagradama? Da se znao da niste mijenjali granice, da ste asistente profesora asocirali na to da niste mijenjali granice. Ali, ja ono što preporučujem, mijenjate granice. Kako se mijenjaju granice? Ono su bile stare, donja granica je bila 1, gornja granica je bila 4. Sada ono su nove, šta smo uveli? Uveli smo te. Kako donju granicu odrađujemo sad? Vratite se u onu početnu smjenu. Šta ste stavili da je jednako t? Mi smo stavili korijen iz 1 plus 2x da je jednako t.
Koren iz 1 plus 2 x. I ono, samo umjesto x uvrstite donju granicu. Pa će ona biti koren iz 1 plus 2 puta 1 je 2, znači bit će 1 plus 2, to je 3, odnosno koren iz 3. To nam je donja granica. A pazite, uvrštavate ono jednako t, čemu je t jednako, računate. Umjesto x uvrstite 1 i računate čemu je t jednako. To je to. U redu. Gornju granicu određujemo kada umjesto x-a sad uvrstimo 4 u odnos smjeru i izračunamo čemu nam je t jednako. Pa to će biti koren iz 1 plus 2 puta 4 je 8 i plus 1 je 9, koren iz 9 je 3. Znači donja granica nam je koren iz 3, gornja je 3. I jednostavno, znači na taj način. Samo vi više nećete morati vraćati smjene one tamo, ne samo to radite. Znači, od koren iz 3 do 3, sad, x zamijenim sa t na kvadrat minus 1 plus 2, a koren iz 1 plus 2 smo zamijenili sa t, i dx smo zamijenili sa t, d, t. T i t pokratimo, ostaje na sam integral od koren iz 3 do 3, t na kvadrat minus 1 kroz 2, dt. Ovo nam se rastavlja na dva integrala. Prvi je t na kvadrat polovina dt, to je jedna polovina put, to je t na treću trećina, u granicama, kod koren iz 3 do 3. Ono, pa će ovdje biti minus jedna polovina integral dt, to je samo minus jedna polovina, integral od dt je samo t, u granicama od koren iz 3 do 3. Sad, više ne vraćate onu smjeru čemu je t jednako. Znači, samo uruštavate gornja granica minus donja. I također odmah da napominim. Naprimjer, imate jedno su integrala. Integral od a do b, ukoliko želite da promijenite integrance, samo dodate minus ispred i to će biti integral od b do a. I ovako imate minus integral od b do a, vi to možete napisati kao sam eliminišete minus kao integral od a do b. Pa na primjer ovu dana, tu sam govorim primjer, minus, možete ovaj minus prebaciti gore, pa samo će se zamijeniti granica. Pa bi to bilo plus jedna polovina od 3 do korijen iz 3. To možete i u integralu ovdje, ako ste imali minus, odmah uvučite taj minus i sam zamijenite granice. Ili također ovdje riješite, imate minus, opet možete ispraviti. Neću. Sad mi treba uvrstiti gornja granica minus donja. Kako uvrštavati? Prvo ja ću odmah sve ove konstante, ove razlomke izvučem ispred, da me ne smete. Pa će mi to biti 1 šestina puta t na treću granicu od korijen iz 3 do 3, minus ona će biti 1 polovina puta t u granicu od korijen iz 3 do 3. To mi je jednako. 1 šestina i sad ovdje idem. Gornja granica minus donja, znači umjesto t uvrštavam gornju, pa minus umjesto t donju. Pa, ono će biti 3 na treću, minus donja, korijen iz 3 pa na treću. Redu. Onda, minus 1 polovina, sad ono također uvrštavam gornja minus donja, znači umjesto t, bit će umjesto te kad uvrstim 3, to će samo biti 3 minus donja korijen iz 3. Izlažim, ovdje nam je 3 na treću šestina minus korijen iz 3 pa na treću. To nam je korijen iz 3 na kvadrat puta korijen iz 3. Korijen iz 3 na kvadrat je 3 puta korijen iz 3. 3 puta korijen iz 3 puta 1 šestina 3 i 6 se pokrate, pa je to samo minus korijen iz 3 šestina. Ona će biti minus 3 polovina. Minus 3 polovina, ona minus 1 polovina puta minus korijen iz 3 je plus korijen iz 3 polovina. Ja ovdje znači korijen iz 3 polovina pokratilo se. 6 i ono, ovo ovdje na 3 i 6 će se pokratiti, to je 2. I korijen iz 3, ovo će se pokratiti. 3 na treću i tu je 3 puta 3 su 9 puta 3 su 27. Šestina minus 3 polovina, to je jednako zajednički 6.
27 minus 3 puta 3 su 9. Je li to valjda 18 šestina? Može se valjda pokratiti, je li to 3? A 10. To je bilo to što se tiče ovog zadatka. Hvala za gledanje, vidimo se ako budu naredni.